Dobar dan, 18. sati, počinje dnevnik. Ja sam Anka Bilić-Keserović, ovo je Vijest dan. Posljednji lipanjski vikend obilježile gužve na cestama i graničnim prijelazima. U oči špice sezone Zadar na njemačkoj listi rizičnih područja zbog brojki zaraženih. Poruka je njihovim državljanima u one dijelove Europe, u one regije Europe, u one regije Hrvatske, županije Hrvatske, gdje imate povećanu incidenciju, ne idite. O još jednoj izazovnoj turističkoj sezoni u Dnevniku razgovaramo s predsjednikom Udruge hrvatskih putničkih agencija Borisom Žgombom. Pogledajte što još donosimo u Dnevniku. Od 1. srpnja počinje primjena COVID potvrda na graničnim prijelazima. Slovenci su ih već testirali, provjerili smo kako funkcioniraju i što kažu turisti koji se već odmaraju u Hrvatskoj. Katastrofa u Požeško-slavonskoj županiji. Nakon jučerašnjeg nevremena zbrajaju se štete na kućama i u poljoprivredi. Na nekim mjestima 100% štete ministri pohrlili u Požegu i obećavaju brzu intervenciju države. Ovo su štete koje ne trpe odgađanje. Vlada je itekako svjesna svoje odgovornosti i dat će puni svoj doprinos. Češka sanira posljedice najvećeg europskog tornada u posljednjih 20 godina. Sve službe su na terenu, N1 ekipa i danas u najpogođenijim mjestima. Uoči ogleda Hrvatske i Španjolske u Danskoj u ponedjeljak donosimo detalje o epidemiološkim mjerama i pravilima koji vrijede za ulazak u tu zemlju. I danas pojačan promet prema moru. Na više graničnih prijelaza stvarale su se gužve i čekanja, pa se na ulazu u Hrvatsku, osobito iz pravca Slovenije, čekalo i do 2 sata. HAK upozorava da su zbog povremeno pojačanog prometa i aktualnih epidemioloških kontrola na većini graničnih prijelaza moguća čekanja u putničkom i teretnom prometu, pa građane usmjeravaju na MUP-ove stranice s informacijama o lakšem prijelazu granica. I dok su sve oči uprte u još jednu turističku sezonu od koje se puno očekuje, Njemačka je Zadarsku županiju uvrstila na listu rizičnih europskih regija. Ta županija je danas ima najviše zaraženih. U posljednja 24 sata zabilježena su 42 nova slučaja zaraze koronavirusom. Kako nam je potvrdio načelnik stožera civilne zaštite Zadarske županije Šime Vicković, uglavnom je riječ o kontaktima prethodno oboljelih osoba, a 6 ih je povezano s proslavama krizmi. Na COVID odjelima Opće bolnice Zadar hospitalizirano je 10 pacijenata, a nitko nije na respiratoru. I jučer je nacionalni stožer upozoravao na pridržavanje svih mjera i da upravo o tome najviše ovisi turistička sezona. Činjenicu da je zbog rasta broja zaraženih Njemačka Zadarsku županiju uvrstila na listu rizičnih područja komentirao je i šef nacionalnog stožera Davor Božinović, koji veće brojke povezuje i s nedavnom košarkaškom utakmicom. To nam je istovremeno i pouka i dokaz onoga o čemu govorimo. Dakle, možete se vi osobno osjećati više ili manje ugroženim. Možete biti mladi i reći neće meni zaraza ništa. Međutim, mi smo turistička zemlja i u dobrim dijelom ovisimo o dolasku stranih gostiju. Znamo da nam najviše turista dolazi iz Njemačke, to su i brojke od prošle godine, a kod njih i ne samo kod Njemaca je tu vrlo jednostavna računica. Ukoliko je broj novo zaraženih veći od onoga koji državu ili regiju svrstava u zelenu zonu, uvode se restrikcije za njihove državljane. Praktički, poruka je njihovim državljanima u one dijelove Europe, u one regije Europe, u one regije Hrvatske, županije Hrvatske, gdje imate povećanu incidenciju, ne idite. I to ne može biti nikome u interesu.
Ministrica turizma danas je na Hvaru. Prema najnovijim podacima je vizitora Splitsko-dalmatinsku županiju od početka godine do danas posjetilo je 276.000 turista koji su ostvarili 1.355.000 noćenja, što predstavlja rast od 88% u dolascima i 80% u noćenjima u odnosu na prošlu godinu. U Hvaru je inače održan sastanak ministrice turizma i sporta Nikoline Brnjac s predstavnicima regionalne i lokalne samouprave te predstavnicima turističkog sektora oko svih mjera kako bi sezona bila uspješnija i sigurnija. Ministrica je rekla kako se zadarski slučaj nekontroliranog širenja zaraze ne smije ponoviti i apelirala je na sve građane da se cijepe u što većem broju. Podsjetila je da u Hrvatskoj cirkulira indijski soj i da je dovoljan samo jedan trenutak nepažnje da se Hrvatsku svrsta u visoko rizične zemlje. Vidjeli smo iz Zadra loše vijesti u oči špice sezone. Mi sada odlazimo nešto sjevernije do Kvarnera gdje nas čeka Ranko Stojanac. Ranko, zeleni li se Kvarner, koliko turista ima i kakva su njihova iskustva s uputama oko dolaska u Hrvatsku i prelaska granice? Znamo da od 1. srpnja kreću COVID potvrde koje se već testiraju na granici sa Slovenijom. Pa, ona COVID karta koja je praktički jedino valjana, to je od Europskog vijeća i ECDC-a, govori da smo mi svi u naranđastome primorske regije, osim ove zadarske koje su spomenula. Naranđasto to znači da turisti koji se vraćaju iz isto takvih regija moraju za povratak svojim kućama imati ili valjani PCR test ili preboljeni COVID ili biti cijepljeni. Dosta zbunjenosti je sve to iz zazivalo, pogotovo kod slovenskih turista. Dogodila se jedna situacija zanimljiva, da utorak, kada su očekivali podatke iz Hrvatske, Hrvatska je bila u sivoj zoni, ništa im nije bilo jasno. A zašto? Zato što im nitko nije bio dostavio od naših podatke, zato što je bio državni praznik i odmah su krenula nezadovoljstva iz Slovenije. Brojni naši novinari kolege su reagirali, zvali i turističku zajednicu. Tko je kriv za taj propust? E, ne znam. Činjenica jest da nam gosti dolaze, da Slovenci će morati, kao što sam rekao, imati te potvrde kad se budu vraćali, no oni sami ne znaju, budući da se u jednom trenutku to bilo sve zazelenilo, oni sami su mislili da će moći proći ovako. Ono što je proći ovako bez ikakve potvrde, ono što smo zabilježili, a to je da su svi gosti s kojima smo danas pričali, a i jučer priznajemo ovdje i u Rijeci, a i diljem Kvarnera, primjerice na Krku, da su oni cijepljeni. I kažu, to je najbolje i jedino rješenje za sve ovo. Evo naše priče današnje s Krka. Danas smo prijatelji. I Slovenci lako spajaju blagdane. Krajem travnja, primjerice, dan oslobodilne fronte s 1. majem. Sada im je dan državnosti donio dugi vikend. I brzo se spušta na Jadran, pogotovo kad su cijepljeni. Još uvijek je nešto u glavi da treba paziti, a ipak osjećenje je ipak bolje. Ako se razbolim, neće biti takih posljedica, kako da kažem. To je moje mišljenje. Turizam bez cijepljenja neće ići? Neće ići nikako, sigurno ne. Bojim se šta će biti na jesen, baš zbog onih koji se nisu cijepili. Sad možemo kad smo cijepljeni, a uvjeti mijenjaju se. Kad zoveš na granicu, kažu nemojte se ljutiti, mijenjaju se svaki čas ovi pravila. Vole Slovenci prirodu, kampove, ali mnoge je taj režim demotivirao. Dosta je to zbunjujuće sve. Jako. Vrlo jednostavno za ljude koji su cijepljeni, ali vrlo zbunjujuće za ljude koji moraju sa testom, zato što je prije bilo 72 sata, pa sad 48, pa ne znaju jesmo mi u naranđastoj zoni, jesmo mi u zelenoj zoni, jer se mogu vratiti od kad su se testirali 48 sati ili od kad su prešli granicu 48 sati. To je jako zbunjujuće i jako puno Slovenaca nam je upravo zbog toga izostalo. Zato ima puno Njemaca, nema ozbiljnog turizma bez njih i oni bježe u te kamping šumice. Dakle, gosti preferiraju i po dakle, ovim ukupnim ostvarenjima 50% noćenja je ostvareno upravo u kampovi, dakle na smještaj koji je najsigurniji u ovom dijelu i na neki način u tom smislu gosti se osjećaju sigurno. Daleko od mora, ministar poručuje, svi moraju sudjelovati u toj borbi. Još uvijek smo na početku sezone, još uvijek ima dovoljno vremena da svi najozbiljnije shvatimo svoju ulogu u
ovom nošenju sa epidemijom. Mi danas smo potpuno sigurni da pogotovo kad nam dođe veći broj ljudi iz inozemstva, epidemija se sigurno neće zaustaviti do jeseni. Godinu dana iskusni turisti znaju što ih čeka na jesenu. Počinje škola i vraća se korona. Ona je isto sad na dopustu koji mi. I nema uzbuđenja. Navikli se ljudi na virus, baš kao što su mudri stručnjaci i predviđali. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. Da, i još nekoliko kritika i sugestija je došlo iz Slovenije. Naime, ma koliko god se ovdašnji turistički radnici, a i epidemiolozi trudili i napravili nekoliko desetaka punktova za brze antigenske testove, Slovenci su nam rekli, oni upućeni, kaže, pa zašto ne napravite jedan blizu granice, primjerice na onom poznatom odmorištu Vrata Jadrana, koji će raditi, ne znam, 20 sati dnevno, zaposliti ako treba i studente medicine, i onda će svi turisti koji se budu vraćali na vrlo lagan i jednostavan način moći napraviti test nekoliko kilometara prije granice, svima će biti dobro, a i naši će nešto zaraditi pri tome. Inače, cijepljenje, čuli smo i sami, doista jedina metoda. Vidimo posljedice iz Zadra, one košarkaške utakmice, tek sada zbrajamo zaražene, čekaju nas mnoge fešte, jučer na Puntu primjerice, gostovo je Let 3, nema teorije da se poštovao epidemiološki razmak i nekakve maskice, osim ako nisu bile dio performansa. Što će biti na jesen, vidjet ćemo, počet će škola, nadamo se da će do tada barem veći dio, barem ovih naših kvarnerskih đaka biti cijepljeno. Anka. A mi se nadamo i u cijeloj Hrvatskoj da se ne ponovi lanjska godina kada smo u kolovozu imali slom sezone. Hvala ti, Ranko, na svim ovim informacijama i na uključenju. Bio je uživo iz Rijeke, Ranko Stojanac. Pred nama je očito još jedna izazovna turistička sezona. S kojim očekivanjima je dočekuju svi oni koji od turizma žive? Pitaćemo Borisa Žgombu, predsjednika Udruge hrvatskih putničkih agencija koji nas čeka u Puli. Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik. Dobar dan vama u studiju, Anka, i naravno vašim gledateljima. Vidjeli smo, epidemiološka situacija za sada je povoljna u velikoj većini zemlje, no malo je dovoljno da se stanje promijeni. Kako u tom smislu gledate na stanje u Zadarskoj županiji, koja će zbog brojki od sutra u Njemačkoj, koja je jedna od glavnih emitivnih tržišta, biti na listi rizičnih područja? Pa gledajte, niti ja, niti bilo tko u turističkom sektoru, a rekao bih ni građanin Hrvatske, ne može to gledat niti mirno, niti gledat sa bilo kakvim osjećajem, osim velikog i snažnog negodovanja zbog toga. Dakle, ono što treba reći da incidenti takve vrste, i ne mislim samo na Zadar, imali smo ih i prošle godine, su na neki način direktan atak na zdravlje ljudi prije svega, a onda i na turizam i na sve one koji svoju egzistenciju traže i na turizmu i oko turizma. A kad to kažem, to je jedan veliki, veliki broj ljudi, ne samo u Primorju. Ako govorimo da je to atak, onda to stvarno treba svesti u te mjere, jer netko ko to radi, ja to ne bi nazvao nezgodom, ne bi nazvao ni nepromišljenošću. Mislim da tu trebamo svi zauzeti jedan jasan stav prema tome da je to jednostavno ne smije se ponoviti, nego ne smije se ni desiti, a kamoli ponoviti. I da ovdje, kad kažem svi, mislim i na državni aparat i lokalne zajednice, lokalnu infrastrukturu, koji moraju naći načina da to a preveniraju, b da sankcioniraju. Dakle, mi nemamo ni jedan od tih slučajeva i tu mislim da leži ključ problema, jer pitanje je na koji način mi možemo i da li možemo uopće sljedeće incidente zaustaviti. Turistička sezona je sasvim sigurno već počela, lijepo ona ide, naravno u okvirima mogućeg, ali je isto tako, svjedoci smo prošle godine da smo u jednom jako, jako kratkom momentu završili, ali onako završili baš brutalno, i završili je baš zbog neke naše nepromišljenosti, a bojim se stvarno da, i ne samo ja, nego i cijeli turistički sektor, da ova nepromišljenost nije bio samo slučaj prošle godine.
Dodatnu zabrinutost stvara je ova delta varijanta virusa koja posebno pogađa Veliku Britaniju. Njemačka je stala primjerice da razmišlja o karanteni za osobe koja dolaze s otoka. Kako se tu treba postaviti Hrvatska, odnosno vrijedi li žrtvovati Britance radi daleko zastupljenih njemačkih turista? Pa gledajte, svakako tu treba najprije nadležna tijela dovesti određene mjere koje će zaštiti stanovništvo prije svega. Dakle, ako govorimo o Britaniji i o Delta soju, za sada, da tako kažem, Britanija zaštitila nas. Do 17. su na neki način nastavili u nemogućnost da putuju njihovi gosti prema nama. A što će biti poslije? Ja mislim da trebamo pratiti situaciju da li će taj Delta soj sasvim sigurno izazvati ili ne izazvati veće probleme. I ako on izaziva, ja sam za to da se jednostavno prije svega zaštitimo mi, jer to je i dužnost nas, a onda da zaštitimo i svoje goste. Kako bismo ove godine naravno turistima prije svega ponudili sigurno ljetovanje, svojedobno je pokrenut projekt Safe Stay in Croatia. Koliko nam to pomaže u privlačenju gostiju ove sezone i ono što je najvažnije, što se trebamo poduzeti kako bi zaista bili sigurna destinacija? Safe Stay in Croatia je prije svega jedan izvrstan projekt Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice. On je na neki način label ili standardizirao je smještajnu, odnosno svu turističku ponudu i generalizirao, odnosno bolje rečeno dao inpute na koji način se mora voditi u svakom pojedinačnom segmentu usluge, na koji način se mora voditi računa o zdravlju i o sigurnosti gostiju. To smo i kroz razno razne aktivnosti i naše komercijalne, ali i krovne i lokalnih turističkih zajednica promovirali i tu poruku pustili u Europu i u svijet. Dakle, poruka je jednostavna. Mi znamo kako se ponašati u ovome, mi ćemo se tako ponašati, zaštitit ćemo sebe, ali zaštitit ćemo i vas. Od 1. srpnja trebala bi profunkcionirati ove COVID potvrde. Na slovenskoj granici već danima traje testiranje tih potvrda. Koliko će to olakšati protok i dolazak turista? Pa ja sam osobno, a i mi kao sektor i turističke agencije, ali ne samo mi, dakle već od 6 mjeseci od kad je ta inicijativa, mi pozdravljamo to naravno, jer je to samo jedno tehničko sredstvo, to treba jasno reći, neko vrijeme je bilo u javnosti, to se povezivalo s putovnicama i nekim prelaskom granica. Dakle, to je jedno tehničko sredstvo koje će omogućiti brži, kvalitetni i jednostavniji prelaz granica, odnosno dokazivanje statusa koje je potrebno u ovom momentu za ući u zemlju, a znamo da su to statusi ili cijepljenosti, ili preboljeno, ili antigenski, odnosno PCR ili antigenski test. Zagazili smo već gotovo u srpanj, vi ste rekli kako sada, barem do sada, sezona fino ide, kakve su trenutačne brojke? Pa evo, moram reći da su bookingsi svaki dan rastu. 6. mjesec neće biti sigurno previše dobar. Zašto? Zato što je prekasno smo se otvorili, ne mi osobno, nego brojke su pale i Europa se na neki način prekasno otvorila da bi to efekte imale jače na 6. mjesec, makar i on ide svojim tijekom, a 7. i 8. mjesec se puni dobro. Malo ima upravo kod britanskog tržišta gdje ste malo prije spomenuli, ima tako kažem korak naprijed, dva nazad, ali još uvijek je i ono otvoreno, a i turistička godina je jako duga, mi očekujemo da će se produljiti, naravno koliko to moramo uvijek spominjati, ukoliko budemo normalni, mi ćemo ući u normalno. Dakle, u tom smislu, ako to sve bude u redu, onda će produžiti se do 10. a možda 11. mjeseca. Već sada i u ministarstvu, ali i turistički radnici nadaju se boljoj sezoni nego je to bila lanjska, no koliko bolje je realno? Ministrica je zadovoljna realizacijom turističkog prometa. Kaže, danas ostvareno je 2 milijuna dolazaka 10 dana prije nego 2020. godine. Ja se potpuno slažem, zadovoljstvo mora postojati. 2020. možda je naravno je orijentir, ali pravi orijentir je 2019. u stvari, ona prava zadnja godina. I u tom odnosu uspjeh ove turističke godine bi bio sve iznad 60% nekih rezultata koje su se ostvarili 2019. I ja mislim, opet moram naravno ponoviti, ukoliko sve bude u redu i budemo
budemo pametni, ali kažem, kad kažem pametni, mislim na nas ovdje u Hrvatskoj, jer samo mi odlučujemo i nitko drugi kakva će nam biti turistička sezona. I ukoliko budemo pametni i normalni, onda možemo računati sasvim sigurno na 60, a možda i nešto više posto prometa, što smatram izuzetnim uspjehom u ovom momentu. Ostanimo onda u toj nadi, vidjet ćemo naravno izbrajati i turiste, ali i ukupni promet. Nadam se i ja da ćemo svi skupa zadržati taj razum, da se neće događati ovakvi slučajevi poput ovog u Zadru. Hvala vam na ovoj analizi i gostovanju u Dnevniku. Hvala i vama, do slušanja. U Portugalu, koji također ovisi o turizmu, šire se delta varijante koronavirusa. Više od 70% slučajeva zaraze uzrokuje upravo taj soj. U petak su zabilježena nova 1604 slučaja zaraze koronavirusom, što je najveći rast od 19. veljače, kada je u zemlji koja ima više od 10 milijuna stanovnika još bio lockdown. Iako većina novih slučajeva koncentrirana u gusto naseljenoj Lisabonskoj regiji, najviši reprodukcijski broj ima južna portugalska regija Algarve, poznata po plažama i golf terenima. Porast broja slučajeva dogodio se nakon što je Portugal sredinom svibnja otvorio svoje granice za građane Europske unije i Velike Britanije. Tako je s početkom nove turističke sezone ponovno pokrenuta većina poslova, a plaže su prepune. Njemačka je prema broju cijepljenih građana pretekla Veliku Britaniju, pohvalio se na Twitteru njemački ministar zdravstva Jens Spahn. Prema podacima koje je objavio Njemački institut za prevenciju i kontrolu bolesti Robert Koch, malo više od 53% populacije dobilo je barem jednu dozu cijepiva protiv COVID-19, dok je gotovo 35% cijepljeno s obje doze. Samo u petak cijepljeno je blizu 853 tisuće ljudi. Nakon jučerašnjeg nevremena praćenog tučom veličine oraha koje je poharalo područje Požege i okolnih mjesta, zbrajaju se štete. Ponegdje su one 100%. Tamošnji mještani očeni su, no vlada obećava brzu intervenciju već na sjednici u četvrtak, a danas u Požeštinu obišli i svi resorni ministri. Pazite, nemojte pasti preko ovog. Ovako izgleda samo jedno dvorište u Požegi dan nakon snažnog nevremena. Evo, to se zove garaža. Josipu je stradala kuća i garaža, krova više kao i da nema. Što vam je još nastradalo? Ovo, ono tamo, one šupe, iza ovoga imam još dve šupe. Ni mjesec dana nakon velike poplave, novo nevrijeme. Građani uz pomoć gradskih službi saniraju štetu. Voda je kroz deku prolazila u boravak, u cijeli stan, zapravo gornji dio kuće, donji dio isto također gdje nije bilo roleta, razbijeni prozori, voda je prošla i led u cijelom donjem dijelu. Sve su kuće nastradale, uglavnom se snalazimo. A sve je krenulo u petak oko 16 sati. Snažna tuča veličine jajeta porazbijala je stakla na kućama, oštetila krovove, fasade i automobile. Od donjeg dijela što se tiče, ne znam, tipa voćnjaka, baši, do same kuće po pitanju, evo vidite, i stakla, i roletne, i, evo, i ograda. Nevrijeme je zahvatilo i okolna sela, ali i ostatak Požeško-slavonske županije. Na broj 112 stiglo je više od 500 poziva. Stradale su brojne poljoprivredne površine. Ovako šta doživio nisam. Je li vas bilo strah? Ma, pa neće bote, luk nosite. Samo što te ne digne u zrak. To je užasno. Lupa, huči. Ja iziš van, kad me lupi ovako jedan komad leda tu. Jesus. Dobro pa da me ne ubio. Vatrogasci imaju pune ruke posla, oštećeni crijepovi su svuda po gradu i oko kuća. Svi prozori porazbijani. Tu razbilovali svi prozori, crijepe, digali sve, to je trajalo, koliko je trajalo? Pa nije to dugo trajalo, to je trajalo jedno, pa desetak minuta, mislim. Čiste se prometnice, saniraju krovovi, samo pukom srećom nije bilo ozlijeđenih. Županica i gradonačelnik Požege traže pomoć vlade.
koja naravno mora biti žurna, jer ovo su štete koje ne trpe odgađanje, jer ne daj Bože nekakve kiše, razmjeri šteta bili bi još daleko veći. Teško je govoriti o nekakvim vrijednostima, one su milijunske, ne da su u milijunima, oni su u desecima milijuna kuna. Požegu su obišli resorni ministri. Vlada obećaje pomoć nakon procjene šteta. Prve odluke već na idućoj sjednici. Kod poljoprivrede, nažalost, prema ovim izvješćima koje smo mogli čuti, su štete toliko velike da će se dugi niz godina morati oporavljati. Na prvom mjestu da se ovdje radi o velikoj prirodnoj nepogodi. Možemo ju nazvati i prirodna katastrofa. Resorna ministrica poručuje poljoprivrednicima da neće biti prepušteni samima sebi, te da će vlada u kratkom roku iznaći dodatne mehanizme potpore. Imamo i dodatne štete, pa su na mnogim poljoprivrednim gospodarstvima štete i 100%, što unosi dodatan nemir i opterećenje pred naše hrvatske poljoprivrednike. Jako puno ljudi se bavi poljoprivredom, poljoprivreda je bitna gospodarska grana i svim onima koji nisu imali ili osigurane nasade ili oni koji imaju takvu štetu da jednostavno dolazi u pitanje njihova poslovna aktivnost, moramo na neki način pomoći. U Požešćini se nadaju da na tu pomoć neće predugo čekati. Elvir Mešanović, N1 Požega. Češka se oporavlja od stravičnih posljedica koje je prouzročio razoran tornado na jugoistoku zemlje. Sve su raspoložive snage na terenu, evo što su zabilježile kamere N1 i reporter Zoran Pehar. Od Hruškija preko Lužica do Mikulčica. Sve što mu se našlo na putu dugom 26 km tornado je uništio. Vidite to jak to vipada, jak po valca. Iako je puhalo, jednog čovjeka je dio kuće pogodio u glavu. Imamo još ranjenika. Strašno je bilo. Tornado je autobus nosio. Svijao je dalekovode i kuće kao da su najtanje pruče. Malo je koja kuća se čuvala krov. Lovac na Oluje, naših korijena u Hruškiju, nam je opisao kako je bilo pratiti tu gredosiju. Kada smo pratili te superčele koje su prošle ovdje Južnom Moravom, bilo je kao da smo u Oklahoma. Bilo je američka situacija i uvjete za stvaranje ovih monstruoznih grmljavina i mogućih tornada. Pristup svim mjestima kroz koje je tornado prohujao policija je ograničila. Smiju ući samo stanovnici, vatrogasci, vojska, nužne službe i novinari. I takže sam hodi do kulturnjih domu. Prvi je prioritet obnoviti kuće da ljudi ne spavaju u dvorani. Imamo koordinacijski centar. Sada je dobro što se tiče pomoći. Sve službe su ovdje. Ide im jako dobro. S raščišćavanjem se praktički nestaje. Situacija ide na bolje iz sata u sat. Sve je više obnovljenih krovova. Cijela zemlja je na nogama, ali nema histerije. Svi koji žele pomoći mogu doći i upisati se kao volonteri. To je napravio i mladi volontar iz Brna. Because I think it's important to stick together. Zato što mislim da je važno da se držimo zajedno i da cijela država iskaže potporu stradalima. Tornada nisu neobičajena za Europu, ali ovakav intenzitet jest. Trebamo se pripremiti za sve. Sada vidimo da može se nešto ovako pojaviti i kod nas, da nije to samo da se vidi u filmovima ili na snimkama iz Amerike, ali vidi se sada da je moguće i ovdje. Jer to je realnost u kojoj živimo. Zoran Pehar, N1, Češka. Jak potres magnitude 4,7 prema Richteru dogodio se u Crnoj Gori noćas nešto iza 1 sat. Epicentar potresa bio je 14 km sjeverno od Herceg Novog, a osjetio se i u Dalmaciji od Konavala do Splita, izvijestila jutro seizmološka služba Republike Hrvatske. Za sad nema informacija o mogućim štetama. Kao što je poznato, Zlata Đurđević jučer nije dobila potporu saborske većine da bude izabrana za predsjednicu Vrhovnog suda. Osim što je bilo jasno da većina je neće podržati, prijedlog predsjednika države iznenadila je činjenica što ni svi iz SDP-a i Možemo koji su Đurđević podržavali nisu bili na glasovanju. Zapelo je to za oko i samom Milanoviću, koji je među ostalim HDZ prozvao za uništavanje države.
HDZ i ta klika nisu htjeli osobu koja je samostalno, zastrašivali su je, vrijeđali, insinuirali, onda su otvoreno lagali i lagali i lagali o njenoj vezi sa nekim Lex Perkovićem. To su sve laži, dakle. Tako da sam ja u stvari ushićen karakterom i čvrstinom te osobe, žene, osobe, profesorice, dakle, i hvala joj na tome što je pristala uopće sudjelovati u toj harangi i za to fakat trebaš imati kičmu i ramena i glavu i sve skupno. Jer to su prljavi tipovi i tako su na kraju i završili. A sad, jedno vrijeme će VD biti netko iz sustava, dakle, opet će interna klika odlučivati o tome ko će, pa to je ono što ne želimo, dakle. Postupke imenovanja predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda je drukčije. Sad je tu još uveden i taj institut javnog poziva koji je potpuno protuustavan, koji čak meni priječi da o tome prethodno razgovaram s premijerom, što sam ja bio najavio svog vremena. Sad ćemo vidjeti opet šta će, ko će, kako će, dakle. Uništavanje države, uništavanje ustava, dakle, to je HDZ. Satirani Hrvatski, to radi. HDZ, unatoč svim tim izjavama, koje ne dolaze samo od predsjednika Republike, je stranka koja pobjeđuje, pogotovo u mandatu Andreja Plenkovića kao predsjednika Hrvatske demokratske zajednice na izborima, a vidite i sami i po svim, uključujući najrecentnije istraživanje javnog mišljenja, uživa daleko najveću potporu među hrvatskim građanima i to će tako vjerojatno i ostati. Je li ovo satiranje Hrvatske, s obzirom da se nije prihvatio njegov prijedlog? Pa ja sam vam odgovorio, gospodine Mešanoviću. Dakle, velika većina hrvatskih građana i ispitanika podržava ovu vladu zbog toga što vidi da se ova vlada bavi sa rješavanjem problema, da ova vlada radi, ima rezultate. Znači to da on samo stvara probleme? Iako radi u veoma složenim uvjetima, nerijetko vrlo teškim uvjetima, i vi ljude ne možete prevariti. Ovo je vlada koja sigurno ništa ne ulaže u nekakav PR, ima samo iza sebe svoj rad i svoje rezultate i to vam na kraju građani prepoznaju. Ravnatelj policije Nikola Milina komentira jučerašnji incident u zrakoplovu koji je iz Praga letio za Split. Podsjetimo, zbog dojave o bombi, avion je prizemljen u splitskoj zračnoj luci, gdje je satima trajala provjera nakon dojave o takozvanom stanju u nuždi. Nakon sigurnog slijetanja i pregleda i zrakoplova i putnika, utvrđeno je da nema nikakve opasnosti. Radi se o jednom za nas, znači, izvanrednom događaju što se tiče sigurnosti zračnog prometa, znači sama ta dojava koja je došla o ugrozi, znači, sigurnosti. Napravljeno je sve po protokolima koji postoje za takve situacije. Policija, dakle, sa svim drugim žurnim službama koje su inače nadležne za sigurnost zračne luke, je apsolutno poduzela sve striktno po protokolima. Bitno je naglasiti da nije niti bilo ni zatvoren zračni promet. Procedure su trajale, znači, 3,5 sata, ali sve je napravljeno po protokolima. Najprije za sigurno slijetanje zrakoplova, zatim evakuacija putnika i posade, njihov pregled, zatim protueksplozijski pregled i samog zrakoplova, ali i same prtljage. Što se tiče, znači, same dojave, mi smo je dobili od operatera, operater je dobio od avioprijevoznika i to je ono što za sada, dakle, mogu reći, da se sad normalno sve radi i provjerava. Po potrebi, znači, ostvaruje se i međunarodna policijska suradnja. Uglavnom, najbitnije je da se pokazalo da zaista u Hrvatskoj, osim što imamo, evo, i naš stožer za sigurnu turističku sezonu, mi to sad zovemo sigurna turistička destinacija, našu akciju, da smo, evo, pripravni za ovakve događaje.
Europska nogometna euforija ide dalje. Nakon što su se Vatreni uspjeli izboriti za osminu finala, u ponedjeljak će imati ogled sa Španjolcima i to u Danskoj. Za razliku od utakmica u Velikoj Britaniji, u kojoj su hrvatski navijači zbog komplikacija s obaveznom karantenom bili prava rijetkost, u Danskoj će ih biti znatno više. Sve raspoložive ulaznice su planule. Uz to Hrvatska je u zelenom što se tiče epidemiološke slike. Za Dansku to znači ukidanje obaveznog antigenskog testa odmah po ulasku u zemlju i nema više obveze samoizolacije, pojašnjava hrvatska veleposlanica Tina Krce. Sada se kaže sve svodi na COVID potvrdu. Još ću jednom naglasiti čime je može netko aktivirati, odnosno hrvatski građani aktivirati za ulazak u Dansku. Dakle, ili ako ste cijepljeni s obje doze cijepiva i prošlo je 14 dana, ako ste preboljeli COVID najranije od 14 dana, najkasnije do 8 mjeseci i imate za to konkretno, jasno, vidljivu potvrdu. I naravno, treća opcija je negativan test. Može biti PCR test, sada ne stariji od 72 sata i brzi antigenski test ne stariji od 48 sati. Što se tiče brzog antigenskog testa, on je još uvijek moguć i dostupan na aerodromu u Kastrupu. Mi smo jučer pitali, provjerili još jednom, potvrđeno nam je da je to moguće. Čak i za one da slučajno izgube papir, da se bilo što dogodi sa njihovim negativnim testom u kojem god obliku ga imali, preko puta stadiona Parken u Velikom parku također postoji mogućnost testiranja. I da, moja preporuka uistinu glasi svima, olakšajte si život, skinite taj app, aktivirajte EU digitalnu COVID potvrdu, uistinu ćete brže i lakše i ući u Dansku, a onda naravno i koristiti sve sadržaje, uključujući stadion, u Kopenhagenu tijekom vašeg boravka. Za kraj pogledamo i vremensku prognozu. Ovo dnevnik, sve najnovije informacije kao i sadržaje koje ste propustili potražite na našem portalu n1info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Do sutra u dnevniku. Lijep pozdrav!